Na Pulskom fakultetu ekonomije i turizma u ponedjeljak počinje online stručna konferencija pod nazivom Business Insights na temu zaposlenja, stručnog usavršavanja i razvoja karijere. Na 7 okruglih stolova i panel izlaganja sudjelovat će renomirani stručnjaci iz akademske zajednice i prakse koji će studentima na zanimljiv način prikazati teme iz poslovnog okruženja. Turizam u doba COVID-a, marketing nakon COVID-a, povlačenje sredstava iz europskih fondova, budućnost računovodstvene profesije, upravljanje kvalitetom, emocije u poslu. Samo su neke od tema konferencije. Bilo nam je cilj na jedan jednostavni jezik i kroz stvarne teme iz prakse studentima prikazati čime ćeš se vrlo vjerovatno neki od njih sutra baviti kada izađu sa fakulteta. Cilj nam je neke usmjeriti možda na nekakva dodatna usavršavanja koja su im bitna za razvoj karijere, kao što je kontinuirano učenje jezika, razvijanje informatičkih vještina koje su bitne danas i u marketingu i u računovodstvu. I zapravo s čime god da se bavite, bez informacijskih vještina ne možete ništa. Ne možete ništa bez jezika, bez razvijenih komunikacijskih vještina. Profesorica Violeta Šugar, moderatorica okruglog stola na temu upravljanja kvalitetom. Je li kvaliteta besplatna ili skupa i nedostižna? Tko je odgovoran za kvalitetu, odnosno nekvalitetu? Na ova će pitanja odgovoriti konsultantica Tatjana Zanini Gavranić, menadžer kvalitete Zračne luke Zagreb Miroslav Drljača, te profesor Sergej Gričer sa Sveučilišta u Novom Mestu. Kvaliteta je besplatna ako ne trošite puno novca ili drugih resursa na popravljanje nekvalitete. Kao što je jedan od prvih teoretičara gurua kvalitete, Philip Crosby, rekao i napisao u knjizi pod naslovom Kvaliteta je besplatna. Ona je besplatna jer novca stoje nekvalitetne stvari. Zato što ako ulažete u popravljanje, ispravljanje, plaćanje ispričavanje i plaćanje dodatnih popravaka, onda vam je kvaliteta nije besplatna. Besplatna je utoliko što jednom ulažete odrađivanje nekih poslova, u proizvodnju, u usluge, u komuniciranje, u sve ono što je vaša djelatnost. Moji su sugovornici cijenjeni stručnjaci, praktičari sa dugogodišnjim iskustvom u različitim područjima i u tim područjima ćemo navesti neke zanimljive situacije i pokušati uvjeriti prije svega studente i sve koji nas budu slušali da se isplati uložiti od kvalitetu i odraditi stvari od prve. Profesorica Marli Gonan-Božac moderirat će pak okrugli stol na temu emocija u poslu. To konkretno znači da ćemo pitati menadžere kako oni unose svoje emocije u svoju radnu ulogu i kako vode ljude na poslu priznajući snagu i važnost emocija u radu. Konferencija je inače dio europskog projekta Stručnom praksom do ranog razvoja karijere, čiji je cilj poboljšati kvalitetu stručne prakse, kao i ojačati kompetencije nastavnog i nenastavnog osoblja. Konferencija je jedna od projektnih aktivnosti koja je uključena u provođenje, to jest provođenje stručne prakse u konkretnom smislu da svi pozvani studionici, prvenstveno studenti preddiplomskog studija, mogu saznati nešto više od znanstvenika, ali i od gospodarstvenika, odnosno kako neki poslovni procesi, poslovne situacije, problemi i rješenja tih problema s kojima se oni svakodnevno susreću na svom radnom mjestu, kako to funkcionira u realnom sektoru i što ih sve može očekivati kad oni izađu sa fakulteta nakon diplome i uključe se u tržište rada. Konferencija će se održati od 17. do 21. siječnja online putem platforme Zoom.